na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, imamo 4 dame u našem studiju. S nama su učiteljice Vlasta Jezerčić i Jelena Potočnik, ali s nama su i Ines Matković i Marija Crnjac iz Dječjeg gradskog vijeća. A tema nam je zapravo Dječje gradsko vijeće koje je evo nakon 7 godina ponovno formirano. Ima svoje predsjednike, zamjenike, ima svoj plan i program što će nam sve raditi. Pa evo na početku, dame moje, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, Dječje gradsko vijeće, Vlasta, vas dvije ste mentorice, što je nekako funkcija da malo mi ovako utvrdimo gradivo? Pa, sudjelovanje djece i mladih, posebno u tim nekim lokalnim sredinama, postaje sve važnije pitanje u našem stoljeću i Savez društva Naša djeca djeluje zapravo u području ostvarivanja prava djece iz konvencije UN-a o pravima djece. Dječje gradsko vijeće zapravo djeluje na principu participacije, dakle dječje participacije u lokalnoj zajednici. Participacija znači da djeca mogu izražavati svoje mišljenje, a sve što kažu proizlazi iz njihovog iskustva. Odrasli bi to trebali uvažiti u svom procesu odlučivanja. Ta dječja participacija je zapravo jedan kontinuirani proces dijeljenja informacija i dijalog između odraslih i djece koji se temelji na obostranom povjerenju. Kroz te nekakve razine dječje participacije može biti dječji forum, dječje gradsko vijeće, pisanje poruka odraslih. Evo, mi smo ponosni što ponovno u našem gradu djeluje Dječje gradsko vijeće. Početak Dječjeg tjedna je počeo odlično. Izabrali smo novu gradonačelnicu, izabrali smo predsjednika gradskog vijeća i time je konstituirano naše Dječje gradsko vijeće. Neki ciljevi našeg Dječjeg gradskog vijeća je zapravo uspostavljanje odnosa uvažavanja, slušanja, komunikacije između djece i grada Požege. Želimo da djeca razvijaju svijest u gradu kao zajednici svih građana, i velikih i malih. Također želimo kroz Dječje gradsko vijeće prepoznati i priznavati prava svim skupinama građana. Naš je cilj i moto osposobiti djecu za donošenje odluka kako za sebe, tako i za druge, i razvijati odgovornost za te odluke koje su oni donijeli. Naše Dječje gradsko vijeće je zapravo mjesto na kojem se sastaju predstavnici sve djece našega grada. Oni tamo iznose svoja mišljenja, mišljenja druge djece koju oni predstavljaju, raspravljaju i dogovaraju se o problemima, prijedlozima, planiraju, sudjeluju u konkretnim projektima i aktivnostima sa svojim idejama, sa svojim prijedlozima. Dječje gradsko vijeće je dakle još jedna od aktivnosti zapravo društva Naša djeca. Zahvaljujući djelovanju društva, evo mi imamo Dječje gradsko vijeće, je li tako, Jelena? Tako je, dakle, kao što znamo, kod nas u gradu već djeluje godinu i pol dana otprilike udruga društvo Naša djeca grada Požege. Sad se evo nakon 7 godina oformilo ponovno i Dječje gradsko vijeće grada Požege. U ponedjeljak 2. listopada smo imali konstituiranje sjednice. Dakle, kao što je kolegica Vlasta rekla, izabrali smo i vodstvo. Imamo 12 vijećnika iz 3 gradske škole, gradonačelnicu, predsjednika i njihove zamjenike. I evo, mi ih svakako kroz ovo Dječje vijeće potičemo da oni izražavaju, iznose svoje mišljenje, svoje ideje i u principu da se zalažu za svoja prava, jer u nekoj bližoj ili daljoj budućnosti naš grad ostaje upravo na njima. Evo, vas dvije ste mentorice, dakle vi ćete pratiti njihov rad, vi ste tu za svu podršku koja im zapravo treba i za svu edukaciju. Evo, mi stalno spominjemo prava, imaju oni velika prava, ali imaju oni velike obaveze zapravo. Imaju i prava, imaju obaveze, imaju želje. Već smo utvrdili da se bez želja može, obaveze treba ispunjavati, a za svoja prava se treba zalagati. S nama je novo izabrana gradonačelnica, pa molim te evo na početku da nam se malo predstaviš, da kažeš što te uopće motiviralo da se kandidiraš i u konačnici ćeš nam reći i svoj plan i program za svoj rad.
Evo, ja sam Ines Matković i još bih se na početku zahvalila svima na podršci, nastavnicima osnovne škole Julije Kempfa, ravnateljici, pedagoginji, razrednici, prijateljima i dječjem gradskom vijeću. Evo, zahvalila bih svima koji su glasali. Evo, ja vjerujem da imam sposobnosti i želje da ostvarim neke ideje i projekte koji će uljepšati život djece u našem gradu Požegi. Evo, također ćemo se boriti da se pročuju i poštuju dječja prava, pogotovo u našem gradu. Evo, malo će nam se predstaviti naša Marija. Marija je zamjenica našeg Patrika koji je trenutno službeno odsutan, da kažem, ima nekakve druge obaveze, pa riječ dvije i o tebi. Kako to da si ti članica ove ekipe? Što je tebe motiviralo, s koje nam ti škole dolaziš? Pa evo, ja sam Marija Crnjac, idem u 6. B razred, idem u osnovnu školu Dobriša Cesarića. A želim se zahvaliti svojim prijateljima koji nisu ovdje htjeli doći, pa sam ja mogla uzeti tu ulogu. Ja sam došla u gradsko vijeće zato što želim pomoći djeci i problemima o kojima se ne pričaju. Naprimjer, debatski klub u školama bi bio jako dobra ideja jer ima problema koje jednostavno se ne žele pričati, kao naprimjer tjelesni. Jedna trojka, druga trojka, treća trojka, ode prosjek. I onda djeca koja jednostavno ne žele to pričati mogu staviti u neku kutiju to što ih smeta i mi možemo pričati umjesto njih. Svaka čast. Evo, Vlasta, moram vas pitati kako se to sad planirali sve realizirati? Hoće li oni imati mjesečne sastanke, više puta se sastajati mjesečno? Kako je nekako rad vijeća isplaniran? Pa kroz svaki mjesec mi planiramo nekakve radionice s njima vezano uz dječja prava, medije, humanitarni rad, vršnjačku medijaciju, dakle mnogo tema imamo na pameti i kroz nekakve mjesečne radionice u društvu Naša djeca, na koje pozivamo evo naše vijećnike, pokušat ćemo dakle odgovoriti na neka ključna pitanja za djecu našeg grada. Također kroz jednu godinu bit će otprilike 3-4 sjednice baš u gradskoj vijećnici na koji će oni moći izreći svoja mišljenja, a isto tako se nadamo da će doći do velikog gradskog vijeća i njima iznijeti svoja mišljenja na njihovim sjednicama. Evo, odlično to zvuči. Je li bilo problema formirati dječje gradsko vijeće? Jesu li učenici zainteresirani? Evo, rekli ste imate 12 vijećnika, pa može se reći da je to već i nekakav uspjeh. To definitivno je uspjeh. Po pitanju formiranja dječjeg gradskog vijeća nismo zapravo imali apsolutno nikakvih problema. Iz triju gradskih osnovnih škola izabralo se između vijeća učenika po 4 učenika od 4. do 6. razreda. Učenici su vrlo zainteresirani za rad kroz dječje gradsko vijeće. Iznenadili smo se što su vrlo upućeni u svoja prava, znaju što je konvencija UN-a o pravima djeteta i vrlo su voljni zastupati ta svoja prava kroz razno razne projekte koje sami predlažu. Hoće li naše slušatelje malo educirati o svojim pravima? Marija? Pa ja i vjerujem da hoćemo. Educirat ćemo ih sigurno. A možeš li sad nama nešto reći, evo, što biste istaknuli kao vaša prava? Pa naša prava su da se školujemo, da znamo čitati i pisati i sva djeca imaju jednaka prava, to je možda jedno od najvažnijih. Da nema razlike, crna koža, bijela koža, tako, nema nikakve razlike, sva djeca imaju jednaka prava. Evo, i gradonačelnica itekako upućena u dječja prava, je li tako? Imamo svi jednaka prava, znači diljem svijeta, na svim stranama ovog svijeta, znači svim kontinentima, bilo to na Aljasci, bilo to negdje u središtu Afrike, svi se borimo za ta svoja prava, imamo pravo na igru, pravo na zdravstvenu pomoć, pravo na podršku, na sretno zdravo odrastanje. Ima jako puno prava i njih možemo pronaći u različitim knjigama o dječjim pravima. A što vas ovako kao školarce možda tišti? Evo, Marija je ukazala na jedan problem možda sa tjelesnim odgojem. Ima li još nešto ovako o čemu vi želite pričati i da mi stariji možda to malo više osvijestimo? Evo, ja bih navela neke svoje ideje. Imamo problema malo sa igralištima u našoj školi. Znači, oni su od betona i ne vidimo baš ovoga crte kad igramo i zato nam je malo otežano igranje košarke i odbojke u našoj školi. Tako da bi bilo dobro te terene malo renovirati. Također neka djeca su navela da bi voljela imati igralište za svoje pse, ja mislim to bi potaknulo isto da djecu na šetnju pasa i na igru s njima, kao i što su mnogi tražili
kino dvoranu jednu veliku gdje bismo mogli gledati sve nove filmove, sve premijere. To su i naše želje, evo i Vlasta i Jelena, evo mi slušamo i samo klimamo glavom, Park za pse, evo za životinje, odobravamo i tekako, kino nam nedostaje, ja sam ona generacija koja je odrastala kad su tri kina bila u Požegi, a evo već godinama nemamo niti jedno, tako da sve podržavamo, a mislim da se ovo sa školskim igralištem bez problema može riješiti, to je malo boje, vjerujem da će ravnateljica reagirati čim čuje doslovno ovu emisiju. Marija, što bi ti možda istaknula, koja je još problematika recimo na koju želiš ukazati ili možda nekakve želje koje bi trebalo ostvariti da bi vama djeci bio ugodniji život u gradu i da biste imali možda više sadržaja, možda i za vaše slobodno vrijeme? Kao početak posebno želim istaknuti kino jer to je, nego kužim zašto ga uopće srušili ili šta god su napravili s njime. Da, moj brat ima autizam i onda on nema jednakih prava kao možda neka druga djeca u liječenju, pa želim pomoći djeci da imaju jednaka prava i to možda je malo problem. Nemaju sva djeca uvijek jednako liječenje i zdravstveno. Želim da se više priča o tome jer to je veliki problem koji previše umanjujemo. Vlasta, to je vrlo bitna tema. Mi imamo udrugu Mali princi, zapravo do osnivanja udruge nismo ni znali s kojim problemima se roditelji suočavaju koji imaju djecu s autizmom i koliko mi kao društvo zapravo im nismo omogućili uvjete da oni i rastu i napreduju, naravno u skladu sa svojim mogućnostima, jer svako autistično dijete je posebno, to smo naučili, to nije onako definicija ista, jedno autistično dijete je jedno autistično dijete, ali to je samo onako jedna karika, da kažem, u lancu gdje su još djeca s poteškoćama u razvoju, gdje su još djeca s invalidnošću. Dakle, ima tu dosta problema na koje trebamo ukazati i osvijestiti i osigurati bolje uvjete za život zapravo. Pa tako je, djeca i odrasli s posebnim potrebama svakako su jedna od najranjivijih skupina, dakle, naših građana i svakako bi njima trebalo posvetiti više i vremena i razmišljanja kako olakšati ne samo njima, nego i njihovim roditeljima, braći, sestrama, dakle, koji žive svakodnevno s njima, a i njima pokušati olakšati život, pomoći u ostvarenju prava koja imaju, a za koja su možda zakinuti. Ne kažemo da su namjerno zakinuti, neka jednostavno naš grad je takav da ne nudi mogućnosti za to, ali evo ja se nadam jer ova djeca su potaknula to pitanje, pa se nadam da ćemo eto i uspjeti barem malo olakšati na neki način život ovdje. Slažem se s vama da u gradu Požegi, dakle, dok nije postojala ta udruga i Mali princi, možda neke druge manje udruge koje se brinu o tome, nije se ni dovoljno pričalo, ni dovoljno educiralo. Nije svako dijete isto, a posebno ne svako dijete sa posebnim potrebama ili autizmom. Svako je dijete jedan biser za sebe i svako treba drugačiju skrb, svako treba drugačiji pristup i drugačiji način. Evo, i pronaći načina da svako dijete ostvari svoje pravo, ono koje mu je zajamčeno. Dakle, nitko nama ne dodjeljuje naša prava, niti prava djece umanjuju prava odraslih, nego sva ona naša zajamčena prava našim rođenjem pokušati ostvariti na najbolji mogući način. Ja sam već snimila nebrojeno emisija i sa udrugom Mali princi i sa drugim udrugama i moram priznati još uvijek se educiram, još uvijek onako samo grebemo po toj površini, nikako onako da dođemo u nekakvu dubinu koliko je to opsežna zapravo tema i koliko god da pričali o njoj nije dovoljno ispričana, da tako kažem. Evo, na što bi još ukazala ovako pričajući s tobom, imam osjećaj da puno toga se krije u tvojoj glavici što želi ovako da izađe na površinu. Pa trebalo bi se više pričati o financijama. Djeca od malih nogu kreću sa novcima, na primjer na tisku nakon škole i tako. Puno ljudi ne znaju kako trošiti novce i kad postanu odrasli žive od plaće do plaće. Pa bi se trebalo više o tome pričati jer ako već roditelji ne znaju, pa da nam iduća generacija nauči jer djeca su budućnost grada Požege. Dakle, financijska pismenost. Evo, Dijana Ferić iz Pleternice je napisala jednu knjigu baš na tu temu, tako da bi bilo možda dobro nekakav sastanak, pa da ona to malo ispriča društvu Naša djeca, imati nekakvo predavanje. Svaka čast. Ima još možda nešto na što želiš ukazati?
treba imati više semafora. Ima puno malih semafora kod nekih mjesta koje baš niko ni ne gleda, na primjer na kružnom toku, i onda je tamo jako prometno i to zna nastat problem s ove koji idu pješke, pa onda bi trebalo semafore staviti na takim mjestima. Misliš one pješačke semafore? Da. Kao kod Plodina što imamo, ili da onako blica kad je baš samo pješački prijelaz? Da. Možda malo više apelirati na vozače da pripaze, evo uskoro će nam biti dani dosta kratki, pomiče nam se i sat, tako da onako praktički po mraku ćete ići iz škole. Pa da, i mene jednom lupio auto, trebalo bi to više imat za vozače, malo osvijesti da i oni gledaju više. I mene živcirani vozači koji ti stanu na zeleno, čovječe, tak promet ne funkcionira, idi. Daju vama da pređete, a zapravo vi trebate čekati. Njima je zeleno, ako sam dobro shvatila. Da, znači njima zeleno, nama crveno i oni stanu, ali neće svi auti stati, neke živciraju i mene živcira, još će me neko lupit. A što naša gradonačelnica ima? Evo, ja bih nekakve navela zanimljive ideje koje bi smo mogli kao nekakve manifestacije. Nešto čime bismo potaknuli djecu da pomažu drugima. Čitanje djeci u bolnici i starima u staračkom domu je dobar primjer. Volontiranje u azilu za životinje. Moji su prijatelji također se složili sa mnom da bi bili korisni unutarnji bazeni za cjelogodišnje treniranje, rekreacijsko plivanje. Imam još dva, recimo, stipendije i nagrade za najuspješnije učenike. Recimo, na onim velikim testovima, ispitima na koje idemo, da se možda malo povećaju. I što se tiče financije, da se poveća nagrada. I na kraju školski vrtovi, odnosno parcele, kako bi malo potakli, ajmo reći, za animaciju djeci za uzgoj voća i povrća i da sve bude malo ekološki prihvatljivije. Odlično, evo, ja samo slušam i upijam. Koliko vas dvije se ovako oduševite kad čujete zapravo te njihove ideje i te njihove prijedloge? Apsolutno smo oduševljene. Dakle, od kada razgovaramo o raznim idejama, projektima i slično, svakodnevno se oduševljavaju sa svojim novim idejama, pogotovo evo što je imala gradonačelnica, navela sadnju voća i povrća, ekološki prihvatljiviju prirodu. Djeca su svjesna svih problema u svijetu, ali mi nismo dovoljno svjesni da su djeca svjesna, i upravo zato im svi zajedno trebamo dati podršku da oni pokažu što znaju, da se i oni izraze, da daju ideje, a da im mi pomognemo u ostvarivanju tih ideja, jer s tim ne možemo pogriješiti. Dakle, može nam biti samo bolje. Na sreću postoje pojedinci, udruge na našem području, naravno institucije bi tu trebale odigrati veliku ulogu, ali i kad se umreže udruge, čuda se stvaraju. Evo, spominjali smo tu sadnju voća i povrća. Gospodin Schneider je nedavno pokrenuo novu udrugu, znamo ga dobro iz onog zadnjeg projekta za Sadi stablo, Ne budi pant. Ja vjerujem da će se rado povezati s društvom Naša djeca. On je odavno pričao da bi bilo lijepo u gradu imati onako jedan posađen voćnjak, javni voćnjak. To je vani nešto sasvim normalno, da djeca uz igralište mogu brati i plodove. To je nešto besplatno, zdravo. S druge strane, imamo i zelenilo, imamo i plodove. Puno tih vaših planova zapravo je itekako onako moguće ostvariti u vrlo kratkom roku, samo je potrebna dobra volja i slušati. I ovo za financijsku pismenost, evo, moram reći, svaka čast. Edukacija ide doslovno od malih nogu, a ponekad vi djeca ste najbolji učitelji nama roditeljima. Hoćemo li još nešto reći, prenijeti našim slušateljima? Kako ćete pozvati vaše školarce da vam pomognu u radu? Kako se oni još mogu uključiti? Sad je tu vijeće sa 12 vijećnika, ali ja vjerujem da je vama pomoć i vaših prijatelja itekako dobro došlo. Ja sa tim svojim idejama nekako pokušam navesti svoje prijatelje, odnosno vršnjake, znači djecu mojih godina, da se pridruže u tome, znači što mi te manifestacije i održavanje učinimo zanimljivijima, mislim da će više djece se zainteresirati za to. Bilo bi dobro to malo ljepše sve opisati kako bismo prenijeli zapravo tu poruku tih manifestacija. Vi ste zapravo sad ambasadorice, jel tako? Vi ćete sad svaka po svojoj školi zapravo onako osluškivati, upijati, zapisivati, predlagati, animirati vaše prijatelje, jel da?
Da, pa evo po odmoru mi već viću neke ideje da utakmica kad bude Hrvatska protiv neke države, da se ne mora ni pitat da li da imamo utakmicu ili ne. Pa ja mislim da bi bila dobra ideja da napravimo neke kao humanitarne akcije i onda ako kažeš, e sad si to napravio do te neke mjere, sad možeš dobiti nagradu, na primjer kao gledanje utakmice ili malo skratiti sat ili tako nešto. Dakle, da bude malo onako i opuštenija atmosfera u školama, da poštujete naravno nastavnički program, ali kad su nekakve situacije da ipak bude onako ležerni dan. Pa da, moramo svi mi malo odmori. Kako se odmaraš od školskih obaveza, evo moram pitati, što tebe nekako ispunjava u slobodno vrijeme, ima nekakvih aktivnosti izvan školskih programa u kojima sudjeluješ? Ovo nije baš izvan školsko, s prijateljima i ja živim ispod križa pa idemo na križ i u Vrhovački grad. Zajedno. Puno šetate znači? Da. Hodamo, jednom smo skoro i došli, 10 km smo prohodali. Kvalitetno provođenje zapravo vremena. Što se tiče baš tog provođenja vremena, želite li možda na to ukazati, nudi li naš grad dovoljno sadržaja, dovoljno sportskih aktivnosti, dovoljno kulturnih programa za vas mlade? Jeste li zadovoljni kako izgledaju dječja igrališta ili ima tamo isto prostora za nekakav napredak? Nedostaju li vam nekakve sprave, još nekakvi sportski tereni, obruči na koševima ili tako nešto? Evo, rekao sam i na samim izborima, grad nudi svakakvih različitih mogućnosti i sportova, ali ipak mislim da bi tu mogli dodati još nešto kako bismo olakšali samo korištenje recimo tih sprava. Da se također brinu o tim spravama koje djeca koriste. Recimo imam iskustvo na igralištu, na rekreaciji, mnogo sprava škripi jako. Tako da mislim da bi se malo trebali više brinuti o tim spravama. Malo piše održavati. Nedostaju li vam možda biciklističke staze? Jel volite možda biciklirati koje od vas? Da, ja volim i voziti bicikl i romobil. Nema baš sad nekakvih označenih biciklističkih staza, ali ja sa tatom sama po šetnici vodim rutu. Vidjela sam da je pokockan dio koji vodi sa rekreacije prema Supernovoj, povezan je sa nogostupom sa strane pokraj ceste. Tako da sada mogu ići malo dalje biciklom bez prelaženja ceste. Osjećate li se vi sigurno u našem gradu? Pa osjećam se veoma sigurno, tu baš nema kriminala i nešto. Naš grad je veoma siguran, kao što kaže sama titula Prijatelj djece. Evo, ja se slažem, zato smo se baš tu, ajmo reći, i doselili iz Gradiške, jer smo čuli da je grad doista siguran i evo, ja sam zadovoljna ovim gradom, zadovoljna sam zaštiti i... Neka tako i ostane, evo, lupit ćemo tri puta u drvo, kako ide onaj stari običaj. Toliko toga smo mi doznali. Dakle, treba nam financijska pismenost, trebamo utvrditi i nekakvu prometnu kulturu, puno edukacija, spominjali ste i sadnju, vrtova, voćnjaka. Evo, puno posla ćete imati, koliko čujem, mandat vam je 2 godine, dakle, pune ruke posla su pred vama. Pa da, ali nema veze, mi ćemo to sve ostvariti, potrudit ćemo se. Evo, ja se slažem. Mi ćemo dati sve od sebe. Evo, kao što sam rekla, borit ćemo se i prvenstveno za prava djece. I eto, tu sam istekla sad većinu toga što sam planirala reći. Odlično, bit ćete vi nama još gošće ohoho puta, ne samo vi i vaši vijećnici u našoj emisiji. O pravima smo puno pričali, ja znam da vi znate i dobro vaše obaveze, jel tako? Onako, vama je škola praktički vaše radno mjesto kao što mi idemo na naše radno mjesto. Je, inače škola i ovisi o tome što ćemo biti u budućnosti. Potrebno je potruditi se od malih nogu kako bismo živjeli život kakav želimo u budućnosti. U ove 2 godine potrudit ćemo se ostvariti sve ono što naši vijećnici zamisle i predlože. Mi ćemo ih svakako u tome poduprijeti, pa pozivamo i sve druge naše građane, sugrađane da nas također podrže u našem radu. Pa mi smo već sad ponosni na njihove ideje, njihove zamisli, njihove projekte koje planiraju i njihovu odlučnost. I ja vjerujem da će upravo to biti glavni ključ za uspjeh
uspjeh svih tih njihovih ideja i projekata. Evo, ja ću vam za kraj zahvaliti još jednom što ste pronašli vremena i za naše slušatelje. Poželjet ću vam puno sreće u vašem radu i evo, mi ćemo vam ovdje biti i medijska podrška i što god možemo pomoći, rado ćemo pomoći. Hvala vam puno i veselim se našem sljedećem druženju. Doviđenja, vidimo se i iduću emisiju ili kad god. Evo, hvala vam svima na pozornosti, čujemo se. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo znanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.